Petar Šimić ugledao je svjetlo dana 28. lipnja 1938. godine u Drinovcima, Kotar Ljubuški, od oca Ivana i majke Kate rođene Glavaš, a kršten je drugi dan na Petrovdan u župnoj crkvi. Dom Petar potječe iz brojne obitelji. U molbi za prve zavjete piše: kroz godinu novicijata nastojao sam upoznati duh i pravila družbe svetog Franje Saleškog, a nastojao sam dobro upoznati i samog sebe. I došao sam do uvjerenja da ću moći uz pomoć Božiju do smrti živjeti po pravilima iste družbe. Stoga se svojevoljno odlučujem posvetiti za sav život u Salezijanskoj družbi, jer sam uvjeren da ću tako najsigurnije spasiti svoju dušu i raditi na slavu Božju i dobro bližnjega, osobito mladeži. Zaredio ga je Franjo kardinal Šeper 29. lipnja 1965. Ono što se često ističe u njegovu odgojnom procesu, da je nadaren, samosvjestan, odlučan, poduzetan, odvažan, u njegovu odgojno-pastoralnom radu to još više dolazi do izražaja. Njegovo ime Petar, podrijetlo iz Kršne Hercegovine, rođen i kršten na blagdan Svetog Petra, krizman od Petra Čule, zaređen za svećenika na Petrovdan, kao da nosi u sebi oznake značaja: čvrstoću stijene, jasnoću vizije, nepokolebljivost pred poteškoćama i odlučnost u ostvarenju ciljeva. Dom Petar je sa svojim suradnicima sagradio crkvu Svete Ane u Rudešu, crkvu Marije Pomoćnice u Splitu, crkvu Duha Svetoga u Zagrebu Staglišće, majka crkve u Zagrebu Vrbani. Obnovio crkvu Svetog Josipa u Rijeci, prilagodivši je novim liturgijskim propisima. Obnovio crkvu Marije Pomoćnice u Zagrebu na Knežiji s prekrasnim mozaicima. Potaknuo izgradnju i sudjelovao s MUP-om u izgradnji crkve Svetog Mihovila u Policijskoj akademiji. Tko je samo jednom u životu obnavljao ili gradio samo jednu crkvu ili jedan pastoralni centar, zna koje sve poteškoće i probleme mora svladati, a Dom Petar je graditelj i obnovitelj crkava, ukupno 8. Kruna svih njegovih graditeljskih pothvata, ljubav i ponos svih branitelja i ljubitelja hrvatske slobode je zavjetna crkva u spomen poginulima za domovinu, po želji kardinala Kuharića, nazvana Sveta Mati Slobode. Od prve ideje 1993. pa do svoje smrti 26.12.2009. Dom Petar je bio ne samo voditelj i koordinator gradnje, nego i duša svih zbivanja povezanih uz ovo svetište. Don Petrova vizija povijesti spasenja utjelovljena je u svetištu Svete Mati Slobode. U nju je uložio sve svoje snage i sposobnosti, svu svoju vjeru i ljubav do kraja života, pa i sam život. U sve napore pastoralnog rada i gradnje, Don Petar nosi teški teret bolesti. No nastavio je neumorno i dalje raditi sve do posljednjeg daha. Neka ga Gospodin obilno nagradi, a nama dadne nova duhovna zvanja koja će slijediti Don Petrov primjer i nesebično se darovati Bogu na slavu i za spas duša, osobito mladih, po Don Boskovu uzoru. Dragi Don Petre, hvala ti za sve što si bio i što si činio, radio i gradio. Pokoj vječni daruj mu, Gospodine. Počivao u miru.